Poštovani gledatelji, dobro vam večer. Počinje dnevnik Vinkovačke televizije. Ovo su vijesti dana. Nedaleko Negoslavaca pronađena je primarna masovna grobnica s posmrtnim ostacima petorice muškaraca srednje i starije dobi nestalih s područja grada Vukovara 1991. godine. Lokaciju je danas posjetio ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Iz redova HDZ-a izvijestili su o svom kandidatu za prijevremene izbore u Otoku. Riječ je o 37-godišnjem Ivanu Žagaru, koji je jednoglasnu potporu dobio i od gradskog i od županijskog odbora stranke. S ciljem povećanja razine sigurnosti u prometu i sprječavanja činjenja najtežih prometnih prekršaja uoči nadolazećeg vikenda i na Martinje 11. studenog, kada je za očekivati veći broj sudionika u cestovnom prometu koji će konzumirati alkoholna pića, policijski će službenici poduzeti preventivno represivne aktivnosti kako bi ispriječili moguće posljedice vožnje pod utjecajem alkohola, najavili su iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Nedaleko Negoslavaca pronađena je primarna masovna grobnica s posmrtnim ostacima petorice muškaraca srednje i starije dobi nestalih s područja grada Vukovara 1991. godine. Prema odjeći može se zaključiti da se radi o civilima, a detalji će se utvrditi nakon identifikacije i antropološke analize. Izvijestio je danas ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved, koji je posjetio lokaciju. Od 25. rujna do danas na području Negoslavaca pronađeno je 7 posmrtnih ostataka. Tijekom 2024. godine ukupno su pronađeni posmrtni ostaci 22 osobe, dok je identificirano 16. Republika Hrvatska trenutno traga za još 1398 nestalih, a tom broju treba pribrojiti i 390 osoba s nepoznatim mjestom ukopa. Ministar Medved najavio je kako će 1. prosinca biti organizirana identifikacija 7 posmrtnih ostataka pronađenih na području Negoslavaca i dio posmrtnih ostataka ekshumiranih na Petrovačkoj doli. Novo otkrivena grobnica u blizini Negoslavaca ponovno je pobudila nade obitelji koje 33 godine tragaju za svojim najmilijima. Među njima je i Pavao Živković, koji se nada da su među petoricom muškaraca i posmrtni ostaci njegova 22-godišnja sina Gorana. Pa nisam u njeg siguran, jer ja znam da je on bio živ u hangaru na Ovčari. I sad, da li je baš da su njega ovdje dovezli, ne znam. Ali dođem, evo, dođem. Sretan sam i kad bilo ko svoju nestalu osobu pronađe. Zato dolazim i družim se sa svima takvima koji su koji ja, koji nekog traže. Probna skapanja na području Negoslavaca započela su 30. rujna, 5 dana nakon što su otkriveni posmrtni ostaci 2 osobe. Pregledano je oko 1000 kvadratnih metara zemljišta, a tijekom posljednjeg iskapanja na dubini od oko 1 metra i 20 centimetara pronađeno je 5 posmrtnih ostataka. Radi se o muškarcima srednje i starije dobi s područja grada Vukovara. Prema odjeći da se radi o civilnim osobama, ali to je stanje koje možemo vidjeti sada, a sve ostale detalje glede identiteta tih osoba, okolnosti i načina ubojstava utvrdit ćemo tijekom antropološke obrade, odnosno tijekom procesa identifikacije. Proces identifikacije uvelike će olakšati i ubrzati činjenica da se radi o primarnoj grobnici. I vjerujem da će nam upravo zbog stanja posmrtnih ostataka biti omogućeni žurni proces identifikacije, za razliku od posmrtnih ostataka koje ekshumiramo na Petrovačkoj doli, gdje se posmrtni ostaci nalaze u dosta lošem stanju. Ministar Medved obišao je spomenutu Petrovačku dolu, gdje se više od 500 dana provode probna iskapanja. Podsjetimo kako je na lokaciji do sad pronađeno najmanje 10 posmrtnih ostataka. Ministar Medved istaknuo je kako se radi o najzahtjevnijoj lokaciji. Lokacija koja oslikava svu zločinačku narav četnika, koji su nakon što su ljude ubili, bacili u primarne grobnice, dovezli su ih ovdje
bacili u smeće i na njih nastavili dovoziti otpad. Ministar Medved ne skriva odlučnosti i navodi kako će Republika Hrvatska učiniti sve da se na Petrovačkoj doli dođe i do najmanjih fragmenata posmrtnih ostataka. Sve dok postoji mogućnost pronalaska posmrtnih ostataka, odlučan sam ukloniti cijeli ovaj otpad, ukloniti cijelo ovo brdo. Sve dok postoji mogućnost pronalaska, nećemo odustati. I to je jasna poruka. Prvenstveno poruka obiteljima koje traže svoje najmilije. Obitelji nestalih hrvatskih branitelja i civila i iz Negoslavaca su prozvali sve one koji imaju informacije o nestalim osobama, ali ih ne žele podijeliti s institucijama Republike Hrvatske i obiteljima. Ipak to svjetlo se pojavi i ta nada se pojavi da ćemo svi jednog dana dočekati naše pravo na istinu, a da će naši nestali dočekati pravo na identitet, na ljudski dostojanstven pokop i grobno mjesto. Inače, ministar Medved osvrnuo se i na uhićenje Željka Travice, osumnjičenog za smaknuće hrvatskih zarobljenika u Ceriću 2. listopada, neposredno nakon okupacije sela, kao i za ubojstvo zarobljenika u Mirkovcima. Vjerujem da će i njegova dostupnost, kao i dostupnost mnogih drugih koji su uhićeni, koji se nalaze u istražnim tijelima ili na izvršavanju zatvorskih kazni, biti od koristi u pogledu davanja informacija o sudbini nestalih osoba, a za osobu koju ste spomenuli, poglavito za područje Cerića, odnosno šire područje Vinkovaca. Medved je ovom prigodom iznio i podatke vezane za ekshumaciju tijekom ove godine. Pronađeni su posmrtni ostaci 22 osobe, a identificirano je njih 16. Republika Hrvatska i dalje traga za 1398 nestalih osoba, a tome treba pridodati i 390 osoba s nepoznatim mjestom ukopa. Resorni ministar najavio je da će 1. prosinca biti identificirano 7 posmrtnih ostataka s područja Negoslavaca i dio posmrtnih ostataka pronađenih na lokaciji Petrovačka dola. Prijevremeni izbori u Otoku bit će održani 1. prosinca. Iz redova HDZ-a izvijestili su o svom kandidatu. Riječ je o 37-godišnjem Ivanu Žagaru, koji je jednoglasnu potporu dobio i od gradskog i od županijskog odbora stranke. Žagarove stranačke kolege uvjerene su u njegovu pobjedu u prvom krugu. Ni u gradskom, ni u županijskom odboru HDZ-a nisu dvojili oko Žagarove kandidature. Ukazano mu je povjerenje jer njegove stranačke kolege drže da je Ivan Žagar, inače profesor u obrtničko-industrijskoj školi u Županji, inženjer elektrotehnike, vijećnik u gradskom vijeću, to zaslužio svojim radom. Koji je garancija da će se svi projekti na području grada Otoka nastaviti, da će se završiti onim rokovima u kojima su zacrtani, jer ima potporu gradskog vijeća koja je neupitna, koja i dalje ostaje. Siguran sam da će grad Otok vratiti na normalan put, put projekata, put ljepšeg, kvalitetnijeg i ugodnijeg života unutar grada Otoka i naselja Komletinci. Potvrdila je to predstavnicima medija i vršiteljica dužnosti predsjednika gradskog odbora HDZ-a Otoka Ata Lukić. Ustvrdila je između ostalog da je Žagar jedna kvalitetna osoba. Osoba koja može pobijediti na izborima uz veliki broj potpora svih građana, jer dosta pozdrav Ivana u mjestu. Dosta je Ivan aktivan. I upravo zbog svega navedenog, Bosančić je uvjeren u pobjedu. Već u prvom krugu i to pobjedu koja će biti iznimno snažna, koja će mu dati snage kako bi sve u ovih nekoliko mjeseci do pravih izbora odradio sve projekte i završio ih na korist i Otočana i Komletinčana. Prijevremeni izbori za gradonačelnika Otoka održani će biti 1. prosinca. Ciljevi su za sada da nastavimo raditi sve kao i do sada što smo radili. Imam podršku gradskih vijećnika, idemo nastaviti bolje i jače za Otok i Komletince. U Centru za posjetitelje Tvrđa održana je medijska konferencija na kojoj je predstavljen program ovogodišnjeg izdanja Adventa u Osijeku. Organizaciju potpisuje Osječka turistička zajednica uz pokroviteljstvo grada.
Ovogodišnji Osječki advent održava se od 30. studenog do 31. prosinca, te u sklopu njega pripremljen bogat i zanimljiv program na više lokacija. Centralni dio adventa bit će u našoj prekrasnoj baroknoj tvrđi, najvećim dijelom koncentrirano, za razliku od prošle godine primjerice, na Trgu Svetoga Trojstva, dakle na centralnom trgu u tvrđi. Tvrđa mislim da je prekrasna kulisa za advent, za nas najbolja i najljepša što je moguće. Naglašeno je kako su se organizatori ovogodišnjeg adventa vodili time da sve ono što je bilo najbolje i što se najviše svidjelo građanima prijašnjih godina ponove i ove godine. Kao primjer tome, veliko božićno drvce je na već ustaljenoj lokaciji. Imamo i one standardne aktivnosti na trgu Pape Ivana Pavla II. Dakle, u središtu grada, ispred naše konkatedrale, gdje će biti ono glavno središnje božićno drvce, dakle božićna jelka, i adventski vijenac gdje će biti upriličeno svake adventske nedjelje paljenje svijeća. A 1. prosinca. Očekuje se i bogata ponuda za one najmlađe koji će moći uživati u klizalištu u centru Sokol, čije će radno vrijeme najviše ovisiti o vremenskim uvjetima. Još nešto što će uveseljavati mlade Osječanke i Osječane je i božićni tramvaj koji uskoro kreće put Račnica, ali naravno to nije sve. Pa bih naglasio kako će onaj dio, onaj zabavni dio za naše najmlađe, dakle Luna Park, kao i u prošloj godini, biti u parku Kralja Držislava, dakle možda svima poznatiji kod školjke, a lokacija panoramskog kotača koji će ove godine biti u Osijeku se vraća upravo tu. Dakle, uz Luna Park kod školjke u park Kralja Držislava, dakle nakon 2 godine utvrđi na Trgu Svetog Trojstva, vraćamo ga na novu, odnosno staru lokaciju kod školjke. Najmlađe posjetitelje sigurno će razveseliti i središnji ured Djeda Božićnjaka koji će biti lociran u Arheološkom muzeju Osijek. Osječki advent, osim standardne ponude koja ima svaki advent, donosi i čaroliju dobrih želja. Mi ćemo postaviti u tvrđi jednu kupolu dobrih želja. U kupoli dobrih želja moći ćete na razglednicama napisati želje i poslati ih nekome u Donji Grad, nekome u Donji Miholjac, u Zagreb, u Split, u Australiju. Mi ćemo sve te vaše dobre želje poslati. Dakle, sve one dobre želje, sve ono što mi želimo prema našim prijateljima, prema našim članovima obitelji i prema svima onima koji nam nedostaju, ćemo omogućiti ove godine kroz dobre želje iz Osijeka da se uistinu te želje i pošalju. Osim slanja dobrih želja, u kupoli će biti postavljen i zid dobrih želja, gdje će svi posjetitelji koji dođu moći napisati svoju poruku te tako širiti ljubav i toplinu najljepšeg doba godine. Radno vrijeme samog adventa bit će svakoga dana od 16 sati do 22 sata, osim vikendom kada je radno vrijeme produženo do ponoći. Najavljen je i bogat glazbeni program, a koncipiran je tako da su nedjeljom koncerti za obitelj i obiteljsko druženje, pošto se ipak nedjeljom pale adventske svijeće. Ostalim danima se očekuju koncerti koji su prilagođeni svim posjetiteljima, te će svako pronaći nešto za sebe, a i tu ima nekih novosti. Ono što smo uveli isto, a to je Osječki tamburaški božićni ansambl, dakle 27.12. i 28.12. Osječki rock bendovi, dakle u onom razdoblju između Božića i Nove godine, uvijek nekako nam malo, ono, doživimo taj Božić, pa onda nam bude malo neka kao rupa, kažemo, do Nove godine. A s obzirom da smo primijetili da u tom periodu jako puno ima zapravo ljudi, povratnika, koji su u Osijeku, jako puno njih koji dođu sa studija na ferije, na godišnje odmore, onda smo im zapravo htjeli jednu poslasticu za sve. Uz bogat glazbeni program u suradnji s osječkim udrugama i kreativnim pojedincima bit će organizirane i različite radionice te prezentacije na otvorenom. Do adventa ima vremena, no pred vratima je Martinje. S ciljem povećanja razine sigurnosti u prometu i sprječavanja činjenja najtežih prometnih prekršaja uoči nadolazećeg vikenda i na sam dan Martinja 11. studenog, kada je za očekivati veći broj sudionika u cestovnom prometu koji će konzumirati alkoholna pića, policijski će službenici poduzeti preventivno-represivne aktivnosti kako bi spriječili moguće posljedice vožnje pod utjecajem alkohola. Najavili su iz policije
policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. Prilikom nadzora prometa alkotestirat će se svi zaustavljeni vozači, a nadzirat će se i brzina kretanja, korištenje sigurnosnog pojasa kako vozača, tako i svih putnika, kao i korištenje dječjih sjedalica i mobitela tijekom vožnje, odnosno svi elementi koji utječu na nastanak ili posljedice prometnih nesreća. Akcija će se provoditi u kontinuitetu od 8. do 12. studenog i to na lokacijama na kojima je evidentiran veći broj prometnih prekršaja i prometnih nesreća zbog vožnje pod utjecajem alkohola. Kontrolni punktovi će se u vrijeme provođenja akcije često mijenjati. Potičemo i podsjećamo sve vozače i aktivne sudionike u prometu da preuzmu odgovornost za sigurnost u prometu kako za sebe same, tako i za ostale sudionike, poručili su iz policijske uprave Vukovarsko-Srijemske. I na koncu dnevnika ćemo do Komletinaca, točnije do osnovne škole Vladimir Nazor, u kojoj je povodom mjeseca Hrvatske knjige organiziran prvi županijski pub kviz za učenike od 5. do 8. razreda osnovne škole. Osnovna škola Vladimir Nazor Komletinci provodi brojne izvannastavne aktivnosti. Od ove školske godine uključena je u eksperimentalni program cjelodnevne nastave, koji se do sada pokazao izvrsnim i za učenike i za učitelje, kaže ravnateljica Katica Novoselac i ističe da se i prije u školi puno radilo na tome da se djeci omogući stjecanje znanja i na zabavne načine. A jedan od njih je i pub kviz koji se godinama održava u njihovoj školi, a ove godine otišlo se korak dalje. U dogovoru sa školskom knjižničarkom smo pomislili da bi možda bilo zanimljivo i drugim učenicima po ovako nešto pripremiti, pa da podignemo to možda na jednu višu razinu. Pozvali smo škole iz okruženja, još nekoliko škola iz naše županije, sa idejom da ovo postane svakogodišnja manifestacija i u buduće. Osnovnoškolci iz Komletinaca na ovakve sadržaje jako pozitivno reagiraju, pa je tako bilo za očekivati da će se i njihovi vršnjaci iz drugih škola s oduševljenjem odazvati. Njih 30 iz 7 osnovnih škola, odabrani od svojih školskih knjižničara i nastavnika, natjecalo se u timovima, te su dokazali kako su svi od reda već pravi poznavaoci štiva prilagođenog njihovoj dobi. Često idem u knjižnicu i onda me knjižničarka predložila, pošto često čitam, da zapravo iskoristim to malo. A ja sam najviše pristala da se zabavim i da zapravo pokažem koliko znam o bajkama, basnama i sl. Nastavnici otprilike znaju kako učenici stoje sa knjigama, koliko puno čitaju i tako, pa onda moj razrednik, to je nastavnik iz geografije, me predložio za ovo natjecanje i ja sam pristala. Naravno da se nadam pobjedi, želim da pobjedimo, a i da ne pobjedimo, svakako idemo ponosne kuće zato što smo došli do ove razine i zato što smo se zabavili. Ponosni svakako, jer pobjeda je na koncu otišla upravo u njihove ruke. Naše sugovornice Sara, Irina i njihov prijatelj Fabian osvojili su prvo mjesto. Drugo mjesto u poznavanju bajki i basni pripalo je osnovnoškolcima iz Tordinaca, dok su treći bili domaćini iz osnovne škole Vladimir Nazor iz Komletinaca. Nagrade za prva tri mjesta osigurala je gradska knjižnica i čitaonica Vinkovci, koja je učenike darivala s godišnjom članarinom, a pobjednici su dobili i prigodne pakete. Kao i u svakom natjecanju, najvažnije je sudjelovati, a posebno u ovakvom, jer cilj je zabaviti se, proširiti svoje znanje, te ono najvažnije u mjesecu Hrvatske knjige potaknuti čitanje. I stigli smo do kraja dnevnika. Podsjećamo još na teme dana. Nedaleko Negoslavaca pronađena je primarna masovna grobnica s posmrtnim ostacima petorice muškaraca srednje i starije dobi nestalih s područja grada Vukovara 1991. godine. Lokaciju je danas posjetio ministar hrvatskih branitelja Tomo Medved. Iz redova HDZ-a izvijestili su o svom kandidatu za prijevremene izbore u Otoku. Riječ je o 37-godišnjem Ivanu Žagaru, koji je jednoglasnu potporu dobio i od gradskog i od županijskog odbora stranke.
ciljem povećanja razine sigurnosti u prometu i sprječavanja činjenja najtežih prometnih prekršaja uoči nadolazećeg vikenda i na Martinje 11. studenog, kada je za očekivati veći broj sudionika u cestovnom prometu koji će konzumirati alkoholna pića, policijski će službenici poduzeti preventivno represivne aktivnosti kako bi ispriječili moguće posljedice vožnje pod utjecajem alkohola, najavili su iz policijske uprave Vukovarsko-srijemske. Dnevnik je gotov od ekipe informativnog programa. Do sutra, doviđenja.